taj dječak neće biti u razredu najmanje 2 do 3 tjedna. Tako dugo je otprilike predviđena njegova obrada u centru. Može to biti nešto dulje, a u međuvremenu koordiniramo cijelu stvar. A što vama to govori u principu u konačnici? Neće biti u razredu, dobro? Ali da ne dižemo, nemojmo dizati tenzije, da li je krajnji cilj bio pomagati i učenicima, ali i tom djetetu, ili samo dati garanciju da neko neće biti u razredu. Ono što je sada činjenica je da su djeca u školi, da su u sigurnom okruženju, da je se nastava izvodi apsolutno sigurno u skladu sa svim predviđenim okolnostima, načinu izvođenja i mjerama, i da je dijete na obradi, ali isto tako i učenici u razredu. Jeste li trebali ranije od grada tražiti novu vještačku? Tražili smo, za Boga miloga, koliko puta ćemo to ponavljati. Slali smo dopise, uzmite kronologiju, sve ono što sam ja govorio. Znači, traženo grad je odugovlačio. Od 5. mjeseca pa nadalje. Piše sve skupo u toj kronologiji. Ja ne znam zašto mislite, ranije jesmo. I onda svojevremeno prije, još dok je taj dječak bio ne u ovoj školi, je traženo da se preispita cijela stvar. I sad, u konačnici, valjda vidite gdje smo došli. Došli smo ponovo tamo, kod onoga ko treba izdati rješenje. Grad Zagreb. A ko drugi?